Alisa u zemlji čudesa. Upoznajmo Alisu, živahnu djevojčicu koja je jednog lijenog poslijepodneva odlučila sjesti uz rijeku i čitati knjigu. Misli su je lutale, a oči su je postale teške. No baš kad je počela tonuti u san, nešto neobično zapelo joj je za oko. Veliki bijeli zec sa ručnim satom. Kasnim, kasnim! Zec je trčao, pogledavajući na sat i mrmljajući sam sebi. Alisa, uvijek radoznala, skočila je i potrčala za njim. Zec je nestao u zečjoj rupi, a Alisa, nimalo ne oklijevajući, uskočila je za njim. Padala je kroz duboku beskrajnu rupu. Prolazila je kraj neobičnih polica i predmeta, ogledala, knjiga, lampi, pa čak i neke staklenke s marmeladom koja je lebdjela pored nje. Osjećala je kao da taj pad nikada neće završiti, ali na kraju nježno je sletjela na pod. Našla se u velikoj čudnovatoj dvorani s mnoštvom vrata svih oblika i veličina. Neka su bila toliko mala da bi se jedva miš provukao kroz njih. Alisa je pokušavala otvoriti vrata jedno po jedno, ali sva su bila zaključana. No, na jednom stolu ugledala je bočicu s natpisom "Popij me". Zašto ne? Pomislila je i popila gutljaj. Čim je okusila tekućinu, počela se smanjivati, sve dok nije postala dovoljno malena da prođe kroz jedno od malih vrata. Sada je kroz ključanicu mogla vidjeti predivan vrt na drugoj strani, no shvatila je da nema ključ. Onda je ugledala ključ na stolu i kolačić s natpisom "Pojedi me". Pojela ga je, a tijelo joj se počelo rastezati, sve dok nije bila viša od vrata. Bila je toliko velika da joj je glava udarala o strop. Frustrirana i zbunjena, počela je plakati, a njezine velike suze oblikovale su maleno jezerce u dvorani. Ponovno je popila tekućinu za smanjivanje, ali sada se toliko smanjila da je pala u bocu vode. Plivajući u boci vode, bujica koja je nastala njezinim plakanjem odvela ju je kroz ključanicu vrata iza kojih se nalazio predivan vrt. Na tom putovanju kroz vrt susrela je razna neobična stvorenja. Prvi među njima bila je ogromna plava gusjenica koja je pušila dugu lulu dok je mirno sjedila na gljivi. "Tko si ti?" upitala ju je. Alisa, koja je u tom trenutku promijenila veličinu već nekoliko puta, više nije bila sigurna u odgovor. Gusjenica joj je dala važan savjet. Neka uzme dijelove gljive ako želi kontrolirati veličinu. Jedan zalogaj s jedne strane gljive učinio ju je manjom, a sa druge strane većom. Svojim putovanjem stigla je do šume, gdje ju je dočekala cerigradska mačka. Bila je to čudnovata mačka, koja je nestajala i pojavljivala se uvijek s tajanstvenim osmijehom. "Kamo bi htjela ići?" upitala ju je mačka. A kada Alisa nije imala odgovor, mačka je filozofski odgovorila: "Ako ne znaš kamo ideš, nije važno kojim putem ideš." Mačka ju je usmjerila prema ludoj čajanki, gdje su je dočekali ludi klobučar i ožujski zec koji nikada ne spava. Oni su slavili svoj nerođendan uz beskrajne čaše čaja, kolače i apsurdne razgovore. Alisa je brzo shvatila da na ovoj čajanci nikada ništa ne ide kako treba. Čajnici su bili posvuda, šeširi su ležali po stolovima, a njezini domaćini stalno su izmišljali čudne igre i postavljali zagonetke bez odgovora. Umorna od ludih razgovora i čajanki, Alisa je odlučila nastaviti dalje. Tako je dospjela u veličanstveni vrt crvenih i bijelih ruža, gdje su vojnici u obliku karata bojili bijele ruže u crveno. Uskoro se pojavila i sama kraljica srca, oštra i stroga vladarica koja nije podnosila pogreške. "Skini im glavu!" vikala bi čim bi nešto krenulo po zlu. Kraljica je pozvala Alisu na igru kriketa, ali ova igra nije bila ni nalik na normalan kriket. Umjesto palica za kriket koristili su živahne flamingose, a umjesto loptica ježeve koji su bježali posvuda. Kraljica je stalno varala i mijenjala pravila, a svi su podanici u strahu šutjeli i klimali glavom. Nakon svega toga, Alisa se umorila i počela se pitati je li sve to samo san. Kraljica je odlučila da se Alisa mora suočiti s nekom vrstom suđenja, optužujući je za zločine kojih se Alisa ni ne sjeća. Suđenje je bilo apsurdno, a Alisa je, ljuta zbog nepravednosti i kaosa, napokon podviknula: "Vi niste stvarni,
vi ste samo karte. U tom trenutku cijela zemlja čudesa počela se raspadati. Kraljica, kralj, vojnici i sve karte počele su letiti posvuda, dok Alisa nije otvorila oči i shvatila da je opet uz rijeku na istom mjestu gdje je bila prije ove avanture. Shvatila je da je sve bio čaroban san, ali jedan od onih snova koje ne zaboravljamo lako. Gledala je oko sebe i pitala se, što ako zemlja čudesa zaista postoji, tamo negdje u nama, kao svijet mašte kojem se možemo vratiti kad god poželimo. Ako vam se svidjela ova priča, lajkajte, pretplatite se i podijelite svoje omiljene trenutke u komentarima. Do sljedeće priče sjetite se, svijet je prepun čudesa za one koji se usude sanjati.